U selu Trošanj, općina Foča, otkriveno je spomen obilježje sa imenima ubijenih mještana tog dijela naše zemlje. Naime, početkom srpnja 1992. godine pripadnici Vojske Republike Srpske ušli su u to mjesto, zarobili, a nakon toga najmlađa žrtva imala je samo 12 mjeseci. Neće, neka. Ramiza Čolo nije imala snage govoriti pred kamerama. 3. julskog jutra 1992. godine za nju je vrijeme stalo. U samo 15 minuta ostala je bez 2 sina i muža. Njihova i imena drugih ubijenih Bošnjaka sela Trošanj uklesana su na spomen obilježje koje su preživjeli mještani sagradili u znak sjećanja na svoje ubijene članove porodica. Ugaslo se 30 života, najmlađi od godinu, najstariji od 72 godine. 4 je završilo u logoru, a ostalo je prebjeglo prema Zelengori, Tjentištu gore. Za ovaj zločin do sada niko nije odgovarao. I samo mogu pitati sve komšije, majke njihove, zar je moguće da se ovo sve moglo desiti, a da oni niko ne zna ništa, da šute, jer ovo je selo faktički okruženo geografski sa svih strana, samo su bilo okruženo srpskim življem. Selo Trošanj bukvalno je pusto. Na mjestima gdje je nekada bilo 50 kuća, sada je livada i šuma. Nekoliko ljudi je nažalost umrlo i prije ne dočekavši da se vrate, iako su ovdje i dolazili, predavali zahtjeve za bilo raznih izgovora, te treba najmanje 10, raznih drugih. Preživjeli mještani Trošnja danas su rasuti po cijelom svijetu. Svako od njih sa sobom je ponio dio bola i tuge za ubijenima, ali i za mjestom u kojem su rođeni i u koje teško da će se ikada vratiti.